Katedrala Svetog Duje u Splitu, čiji temelji datiraju iz 4. stoljeća, danas se smatra najstarijom, a vjerojatno i najmanjom katedralom na svijetu. Izgrađena je početkom 4. stoljeća kao Jupiterov hram i mauzolej rimskog cara Dioklecijana. Nakon napuštanja Salone u 7. stoljeću, dio stanovništva je prebjegao u Palaču, a iz Salone su prenesene kosti mučenika Dujma i Anastazija, te pohranjene u mauzoleju. Tako je grobnica progonitelja kršćana postala katedrala u slavu njegovih žrtava. Katedrala je očuvala izvorni oblik i antički friz s medaljonima koji prikazuju Dioklecijana i ženu mu Prisku. Sam Dioklecijanov sarkofag nikada nije pronađen, a u nišama su naknadno izgrađeni oltari. Glavni oltar iz 17. stoljeća posvećen je Gospinom uznesenju, dok bočni oltari datiraju iz 15. stoljeća. Desno je stari oltar Svetog Dujma, rad Bonina iz Milana, a lijevo oltar Svetog Anastazija, djelo Juraja Dalmatinca. Sasvim lijevo je noviji oltar Svetog Dujma, djelo Giovannija Morlaitera iz 1767. godine s prikazima vjere i ustrajnosti. Vratnice katedrale jedno su od najistaknutijih dijela hrvatske romaničke umjetnosti, a 1214. izrezbario ih je Splićanin, Andrija Buvina. Na dvama krilima vratnica visokih 5 metara i 30 centimetara nižu se polja s prizorima iz Kristova života. Romanička propovjedaonica iz 13. stoljeća klesana je u kombinaciji kararskog mramora, porfira i domaćeg kamena. Uz katedralu se nalazi i riznica u kojoj su izložene stoljećima sakupljane umjetnine, među kojima je i splitski evangelijar iz 7. ili 8. stoljeća. Zvonik katedrale građen je od 13. do 16. stoljeća i od tada dominira vizurom grada, te se nalazi prikazan i u gradskome grbu.